Očekuje se kako će do Božića biti spremna projektna dokumentacija, što znači da bi već iduće godine trebala početi rekonstrukcija paviljona Gradski vrt. Poznato mjesto starih plesnjaka tako bi trebalo ponovno postati brend grada. Nedaleko paviljona uskoro će biti izgrađen i bazen Gradski vrt. Započeli smo nakon izdanog rješenja pregovaranje i ugovaranje vezano za projektiranje bazena Gradski vrt i nisam se libio danas reći da postoji čini mi se 5 objekata koji će morati biti srušeni do realizacije samih bazena. To je teška odluka, ali jednostavno ako postoje objekti koji su nelegalni, ako postoje objekti za koje nemaju valjane dozvole, onda sigurno da ne mogu priječiti se realizaciju izgradnje bazena Gradski vrt u idućim godinama. Među ostalim gradskim projektima u Novom gradu treba izdvojiti nastavak izgradnje infrastrukture na južnom dijelu stadionskog naselja. Do kraja ove godine planira se uvesti plina, nakon toga u planu je izgradnja prometnog koridora. U novom generalnom urbanističkom planu grada Osijeka predviđeno je i širenje novogradskog groblja. Možemo biti prezadovoljni u stvari sa onim što je učinjeno. Doduše uvijek kažemo da je Sjenjak infrastrukturom dosta dobro pokriveni, da nema nekakvih većih problema, ali sve ono što smo dobili i što smo dogovorili je uglavnom riješeno, s tim da imamo još i čvrsto obećanje da onaj dio koji nije izvršeno, to je nešto doista sitno, da će biti završeno do konca godine, a ja se nadam i prije. U ovoj gradskoj četvrti dvije su osnovne škole Mladosti, Fran Krsto Frankopan, u čiju je obnovu uloženo 1 000 000 kuna. Danas je najavljeno i kako će grad pred Fond za energetsku učinkovitost iznijeti projekt rasvjete za cijeli Sjenjak.